U svojim rukama držim novi priručnik mentalnog treninga autora Igora Čerenšeka, no ovaj put riječ je o mentalnom treningu u tenisu. Priručnik je namijenjen svima koji se profesionalno i rekreativno bave ovim sportom, a prepun je sadržaja korisnog za vaš napredak. U ovom priručniku nećete naći samo puno teksta s kojim nećete znati što dalje, nego ćete naći puno prostora za zapisivanje svog prostora za napredak. Ovaj priručnik koristite kao radnu bilježnicu koja će vam pomoći ne samo da svladate mentalni trening, nego da ga i korisno primijenite u svakodnevnom napretku. Prelistajte i sami ovaj priručnik, pronađite vježbe koje vama odgovaraju, unaprijedite svoju izvedbu u tenisu i postanite mentalno treniran sportaš ili sportašica.